odmah na početku da kažem da ćemo danas vjerojatno ponoviti neke stvari koje smo već rekli, ali smatramo da je to nužno. I sa druge strane, osnovni razlog zašto smo napravili ovu presicu je to da imamo priliku u malo širem formatu reći zapravo sve ono što nas muči, jer nakon priopćenja kojeg smo poslali u ponedjeljak, uglavnom se sve svodi na kratke izjavice i možda se ne dobije nekakva stošao do saznanja da INA i PPD namjeravaju prodati svoj vlasnički udio. Sindikat EKN-a to javno objavljuje, prezentira. U početku nas se uglavnom optužuje da unosimo nemir među radnike, da širimo paniku, da ko zna za koga radimo i tako nešto slično, no već nakon dva mjeseca se donosi odluka da turska kompanija Yildirim ide u proces dubinske analize poslovanja, što je bio apsolutno dokaz da su... Petrokemija sada dolazi u poziciju da su cijene plina normalnije i već krajem prošle godine, a pogotovo početkom ove godine, stvaraju se preduvjeti da Petrokemija krene sa proizvodnjom. Kako niti kreće proizvodnja, niti znamo u kojoj fazi je prenos vlasništva, ja uspijevam nekako doći do ministra gospodarstva Filipovića i 10. veljače sjedam sa njim u prisustvu Mladena Novosela, predsjednika Saveza samostalnih sindikata Hrvatske, kao da sam znao, i zapravo to sam već rekao, doživljavam lagano šok. Na tom sastanku, dakle 10. veljače ove godine, ministar Filipović kaže otprilike, Klaus, ne ide to tako. Mi pojma nemamo što Turci planiraju, planiraju i radit, koliko planiraju radit, koliko planiraju ulagat. Sad vi zamislite poziciju, imamo upravu koja je već imala napisane ostavke, ali je utorak došlo do preokreta, pa te ostavke službeno nije bilo ni sjednica nadzornog odbora, niti su podnešene. Ali ja duboko vjerujem da možete zamisliti kako djeluje i što može uprava Petrokemije. Ništa. E sad mi poručujemo jasno i glasno predsjedniku Vlade Republike Hrvatske. Sad ti, predsjedniče Vlade, napravi konsenzus sa nekim od ovih aktera i krenite sa proizvodnjom. Ne krene li ovdje proizvodnja vrlo brzo, ova firma će nestati sa lica zemlje. Mi u ovom trenutku imamo situaciju da ljudi odlaze svakodnevno. U ovom trenutku postoje najava za mnoge ljude koji će otići. Ovu firmu ne mogu pokrenuti ljudi. Yildirim, ili im recite da nisu okej, i recite im doviđenja, ili završite proces prenošenja vlasništva. Po tri, ako ne može ovo jedno i drugo, pa predsjedniče Vlade i ministra Filipoviću, imate savršenu priliku napraviti ono što ste trebali napraviti, možda sa INOM, možda sa rafinerijom Sisak ili tako nešto. Vratite dite materi. Htjeli smo upravo uvjeriti da je to investicija u ljude. To što neće biti čekanja, što neće biti ukidanja smjena, što neće biti ne znam kakvih mjera koje bi dovele do toga da možda i 4-5 puta više ljudi ode, a onda je pitanje ko bi uopće mogao pokrenuti ovu tvrtku. Mi ovih dana obilazimo po pogonima, po raznim mjestima u tvornici i objašnjavamo ljudima što se događa, zašto smo uopće digli ovu galamu sad koju smo... Pa se svi boje da bi Kutina mogla proći kao i Sisak. Ono što je sigurno, to je da ćemo mi poduzimati sve što bude trebalo. I sve što budemo smatrali da je moguće da to spriječimo. Poruka radnicima, građanima, svima, ljudi, ovo nije dobro i neće završiti dobro. E sad, ono što mi možemo učiniti, dečki su otprilike rekli, ne organizirali Filipović sastanak, ne odreagirali, na velikom centralnom skupu radnika Petrokemije će se dogovoriti sljedeće mjere. Ovdje ima nekih novinara starijih od 98 godina koji znaju da je u Petrokemiji kad je nešto bilo dogovoreno, onda se to i provodilo.